Belišće je danas ponovno bilo središte hrvatskog kajakaškog sporta. Na dvostrukom natjecanju sudjelovalo je više od 220 kajakaša i kanuista iz desetak hrvatskih klubova. Nastupio je veliki broj mladih nada, uključujući one iz kluba organizatora natjecanja Kajak kluba Belišće. Među njima bio i Filip Arsenića, koji je jučer na natjecanju u Slavonskom Brodu ostvario sjajne uspjehe. Jučer sam osvojio 4 zlatne medalje na regati Slavonskom Brodu. To je, mislim, početak moje sezone sada i također sam osvojio pehar za tu memorialnu utrku i danas očekujem iste rezultate. A to se i danas ostvarilo jer Filip je odnio medalje u nekoliko disciplina. U okviru majskog turnira gradova održana je memorialna utrka Matija Ljubek u kanuu jednog leku na 500 metara, za koju su dodijeljena i posebna priznanja. U njoj je kajak klub Belišće uspješno predstavio Bruno Mesić. Za svaku trku se pripremamo cijelu zimu i cijelu sezonu za svaku trku. U biti ova trka će biti posebna po tome što je u Belišću naš klub organizira, pa bi trebalo opravdati očekivanja i da se vidi da nešto radimo. Majski turnir gradova ove godine održan po čak 51. put, dok je utrkom Kupa Hrvatske u Belišću i otvoreno ovogodišnje natjecanje. Posebnost je što je u oba natjecanja nastupio veliki broj mladih kajakaša i kanuista. To je od najmlađeg uzrasta, znači škola kajaka, pa sve do mlađih juniora, dok u majskom turniru gradova nastupaju i seniori. I naši najbolji sportaši kajakaši iz cijele Hrvatske. Organizacija dvostrukog natjecanja bila je svojevrsni test za kajak klub Belišće, koji je najtrofejniji klub u gradu te jedan od najtrofejnijih u Republici Hrvatskoj. Iz godine u godinu, evo pogotovo i sada kako je nova ekipa u samome klubu, osjeti se i ta nova energija, ali osjeti se novi zamah. Samim time i puno više djece, puno više onda krajnjih natjecatelja, jel, koji predstavljaju kako klub, tako i naš grad. Majski turnir gradova i Kup Republike Hrvatske dio su i ovogodišnjeg obilježavanja Dana grada Belišća, a koje se održava od sredine travnja do sredine svibnja.